Pozdrav YouTube, pozdrav svima koji ovo sad gledaju. Tema ovoga dana ili ove večeri, kao što vidite na mom iPhone 15 Plus, stoji da je već skoro 10 na večer. Ja sam došao sa posla malo prije. Radim u zadnje vrijeme, imam jednu učenicu sa sebom u autu, uvijek se vozi, uvijek ja tako imam neke neke učenice koje se voze sa mnom u autu, uglavnom njemice to budu, ja sam ovdje u Njemačkoj radim, uglavnom te učenice šta one imaju, a to je iPhone. Pitam ja nju, pa zašto iPhone Bill vola imat neki Android, nije bitno koji? Ona meni kaže, kakav Android? iPhone, das ist das beste! To je, kaže, najbolje. Das ist große Scheiße! Ja sam sad samo želio da rješim to pitanje, zašto je taj iPhone toliko popularan? Zašto? Jedno je sigurno, a to dokazuju sva istraživanja svijeta. iPhone je omiljeni telefon kod mladih ljudi u čitavom svijetu možda dole kod nas nije baš tako, kod nas ono većinom taj Android, ali Android je dosta jevti telefon, a mi sami znamo, nismo mi neki Japan ili Amerika, sve to daleko. Naše plate nisu ni blizu velike kao u nekim drugim državama svijeta. Ako gledamo globalno, iPhone jeste najpopularniji i najprodavaniji telefon svake godine u čitavom svijetu, to je tako. Naravno da je iPhone najpopularniji kod tih mladih ljudi, ali zašto je to tako? Pa evo, ja sam malo pokupio neke fakte iz čitavog svijeta, što sam malo pročitao nešto, neke interesantne stvari. iPhone u prevodu, on je taj neki status simbol. Imaš iPhone, ti si cool. Imaš iPhone, ti si pobjegao iz kluba siromašnih. Wall Street žurnal je napravio to istraživanje kod mladih i uglavnom su došli do rezultata ako nemaš iPhone nisi cool i najmanje ti je 50. U prevodu mladi ljudi ovako kažu, pa nije valjda da još u 2024. koristiš jedan Android telefon. Uzmimo Ameriku, tamo je baš ono ekstremno. 9 od 10 tineđera koriste iPhone. Ljudi to nije normalno, 9 od 10 tineđera, Možemo reći i to ovako, ako nemaš iPhone u Americi kao mladi čovjek, ti nisi cool, ti si tamo meta ismijavanja, a niko ne želi da bude meta ismijavanja, pogotovo sa 15-18 godina. Istina je da stari ljudi, stari ljudi, roditelji, da oni možda malo više koriste. Android telefone. Prosto radi toga što Android telefoni su malo i jeftiniji. Android telefoni se mogu naći za 300, 400, 200 evra. Dobri telefoni. Jer ipak ti roditelji, malo stariji ljudi, oni imaju druge brige. Oni moraju da plaćaju račune. Oni moraju da plate odmore, oni moraju da, da plate stan, dok ovi malo mlađi ljudi, tineđeri, njih to uopšte ne interesuje, njih interesuje samo da imaju taj status simbol, taj iPhone, da ne bi slučajno bio na meti smijavanja. Tineđeri ne razmišljaju o nekim računima, moram plati ovo, moram platiti to, to njih ne interesuje, njih ne interesuje ni da neki iPhone košta 1400 evra, želim ga sad imati, želim ga odmah imati. Zašto je to tako? Kako je Apple uspio to da napravi, da napravi tolike ovisnike? Pa ja sam malo nešto razmišljao i oni koriste istu taktiku kao McDonald's, na primjer. Šta oni rade? Pa napravi djecu dok su još mlada, napravi ih ovisnicima i imat ćeš i za čitav život. Ili sjetimo se samo kad je došao taj u McDonald's onaj Happy Meal. Djeca su plakala, molila roditelje da ih vode u McDonald's, da dobiju taj Happy Meal sa nekom super igračkom u vrećici. Napravi ih ovisnim i imat ćeš i čitav život. To isto tako radi i Apple. On je se sebi tineđere, mlade ljude. Oni će uvijek u budućnosti koristiti iPhone. Kao što sam rekao na početku ovoga svog videa, radim u zadnje vrijeme sa par neke učenica. Svaka ima iPhone i svaka ne bi ni pomislila da prijeđe na neki Android. Nije bitno koliko dobar bio taj Android. Ali Apple to radi malo pametno. Kad mi pogledamo istraživanja dokazuju da u zadnjih 15 godina svi ovi poznati filmovi što su bili u kinima, u trećini njih pojavljuje se neki Apple produkt, da li je to iPhone ili je to Apple Watch. U trećini tih najpopularnijih kino filmova korisnici glumci koriste iPhone kod pop kulture, kod glumaca, kod pjevačica, kod youtubera, kod TikTokera. Uglavnom vi vidite da oni koriste iPhone. Šta pravi taj iPhone toliko posebnim? A nešto ću vam reći. Nije niko drugi marki sve zlato što si ja. Uzmimo na primjer taj Xiaomi 14 Ultra. Telefon koji platiš ono 1500 eura je košto na početku. Kad je izašao 1500 evra. Kupiš tu Ultra za 1500 evra, nakon 3 mjeseca vredi 900 evra. Ne možeš ni prodati za te pare. Što najgore. Gledam Samsung S24 Ultra pun internet, pun internet po, po 900 eura. Ne mogu da prodaju. Prije par mjeseci košto 1500 evra. To nije tako kod iphonea iPhone drži svoju cijenu. Koliko košta sada iPhone 15 Pro Max, koji je evo već preko pola godine na tržištu. Ne, ne znam, ja ga ne vidim nigdje ispod 1100 eura. Čak ove polovne ja ne vidim. Moramo mi to da uzmemo u obzir. Moramo mi uzeti u obzir da ove druge marke kao što je recimo eto tamo trola sad izbacila taj 50H. Ultra, traže za njega 1000 eura i to ultra, ljudi to je ultra model, ali on nema sve ultra dobre stvari. On nema ni najbrži procesor, ima taj 8S, taj generacija 3, nema onaj 8 generacija 3, znači 23% slabiji procesor. Uzmimo eto da pustimo trolu, uzmimo taj Xiaomi 14 Ultra. Ima neke čudne stvari, on izbace telefon za 1500 eura. Xiaomi 14 Ultra i onda nema najbrže punjenje što taj telefon može da ima. Svi mi dobro znamo da Xiaomi ima i telefone koji koštaju 400 evra koji imaju 120W punjenje. Xiaomi 14 Ultra, telefon 1.500 evra, najskuplji, najbolji model, 90W punjenje. Malo to sve meni malo čudno, a da ne pričam o tome da ako ćemo istinu da pričamo, ne možemo mi sa poredimo Xiaomi kao marku sa Appleom ipak je to taj imidž, ipak je to taj neki status, simbol. Ne možemo mi to da poredimo koliko god mi to hoćemo. Ne možemo mi porediti Xiaomi sa Apple iphone -om. što se tiče imena, što se tiče marke, što se tiče toga... Šta je ovo? Ne možemo mi porediti to, tu neki Xiaomi sa iphone -om. Ipak nisu oni na tom nivou a to se vidi kod prodaje, to se vidi kad mi kupimo jedan telefon i kad hoćemo ponovo da ga prodamo, vi ćete iPhone uvijek lako i brzo prodati i izgubit ćete samo malo para ako ste pazili na njega, naravno, ako ste ga čuvali, ali to se gleda na sve telefone, čuvajte telefon i dobit ćete za njega dobre pare onda kad ga prodajete. Kod iphone je to pogotovo tako. Hoću samo da kažem da ipak treba malo da budemo realni i da malo pošteno ocjenimo to Zašto ljudi toliko puno vole i kupuju iPhone? Ovaj iPhone 15 Plus ja do sad nikad nisam imao. Ja želim da napravim jednu kratku recenziju za ovaj iPhone 15 Plus koji ja lično do sad nisam nikad imao i za mene je ovo nešto novo. Iako sam imao već recenziju i za 15 Pro, i za 15 Pro Max, i za onaj obični 15, ali ovaj nisam nikad imao. Neću sigurno sada u ovoj mojoj toj nekoj recenziji sad pokazivati opet po stoti put kako je display lijep, kako su zvučnici dobri kod iPhonea kao što jesu uvijek dobri, među najboljima uvijek spadaju. To sam već sve uradio kod recenzije detaljno kod iPhone 15 Pro ili kod onoga običnog iPhonea. Nego samo ću reći u vezi ovoga sada, specijalno samo na ovaj iPhone 15 Plus, da li se on uopšte isplati uzeti... Ja to mogu da odgovorim sa apsolutno da. Znam ja, sad će većina ljudi da pomisli na to, nema 120 Hz display. Nema. I to je moja najveća kritika za njega i ja to ne mogu Apple firmi da oprostim da nisu mogli da ubace 120 Hz display u ove obične iPhone -e sa dvije kamere. Android telefoni za 250 evra imaju 120 Hz display, iPhone to nema. Ovako, ako ne gledamo sada ti 120 Hz što ovaj telefon nema. Ako gledamo čak i taj operativni sistem od apple on nema ti 120 Hz display, naravno, ali meni je on opet fluidniji nego 95% ostalih Android telefona, tako je i dan danas. Evo sami da vidite ovo ja se nalazim na YouTube. Meni je fluidnije na iPhone. Da ovo idem kroz internet da koristim neke obične stvari. Meni je to fluidnije na iPhone-u. Koliko god ja volio sada ili hvalio Android telefone i radi njihove cijene da nisu toliko skupi, meni je ipak fluidnije to. Sve je to meni nekako lepše na Apple uređajima nego na Androidima. Isto Androidi su isto super i sve to da. Ja sam koristim Android telefone, ali meni je i dan danas na iPhoneu čisto malo fluidnije iskustvo. Osim jednog Android telefona, a to je taj Asus ROG Phone 7 ili 8, koji je gledao moju recenziju, vidio je nevjerovatna fluidnost jednog operativnog sistema na nekom Asus telefonu. Ja ne znam zašto je to tako, ali za mene je on najfluidniji telefon na svijetu čak fluidniji od iphone Imamo taj Apple Bionic što ga je imao prošle godine, iPhone 14 Pro Max ili 14 Pro, nemaju ovaj najnoviji Apple Bionic, taj 17 Pro, njega imaju samo ovi 15 Pro modeli, da li ja to šta primijetim, apsolutno ne, ovaj telefon leti šta god ja poželim, on radi, igra igrice, nemam potrebe sa vama tu da puštam igrice, što se tiče performansa, mi niste naredni 4-5 godina, ja mislim da ništa vi tu nećete primijetiti kao ni ja što ne bi primijetio kamere, naravno, šta reći za kamere? Isto, spadaju među 3-4 najbolje kamere u jednom telefonu, da li su to najbolji video snimci. Uopšte, kamera koju samo izvadite iz džepa i slikate, to je to iPhone ima tu među najbolju kameru svijeta. Naravno, taj Pro model, ti Pro modeli, oni imaju to nešto posebno. Oni imaju malo te neke funkcije posebne, ali zapitajte se vi da li vi to trebate. Zapitajte se vi da li vi trebate neki ProRes. Znate uopšte šta je ProRes? nisam ni ja znao dok nisam pročitao. Jel vi trebate te neke specijalne pro funkcije za snimanje nekih filmova i to i koliko vi to trebate? Inače, ako to ne trebate i ako ne znate uopšte kako se to i koristi, kao ja što ne znam kako se to koristi, ja izvadim iz džepa slika i tu je iPhone među najboljim telefonima svijeta, naravno. Nije možda ono vrš, ono neki su ga malo prestigli, ali kad je video u pitanju, a meni je video važniji nego obične slike, iPhone je tu najbolji. Znači u prijevodu iPhone opet za mene kad bi morao birati jednu kameru i jednom telefonu, ja bi opet uzeo iPhone ali to ja, zato što je za mene video dosta važniji nego samo izvati iz džepa i slikati nešto. Meni je video dosta važniji jer ja kad nekad pravim i slike, ja dosta puta napravim video, ne znam kako vi radite, ja dosta puta napravim video i onda ja napravim iz tog momenta kojeg ja hoću, napravim screenshot. A tu je opet iPhone najbolji i najfluidniji. Zato što mogu lijepo polako, milimetar po milimetar taj video da pomjeram, da zaustavim tu taj moment da zaustavim koji ja hoću napravim screenshot i dobijem perfektnu sliku baš iz tog momenta koji sam ja htio ja uglavnom tako pravim neke te slike i zato je za mene video dosta važniji nego obične slike ako sad gledam ja zbog nekog pogleda iPhone, ja bih uzeo najradije kameru od iPhonea. Baterija, baš radi toga što nemamo taj 120 Hz display u ovom telefonu, ja ne mogu da vjerujem, ovaj telefon meni izraži dva dana, meni skoro ni jedan telefon ne izraži dva dana. Ovaj iPhone 15 Plus, šta mi se stalno pali nešto ovo? Ovaj iPhone 15 Plus meni izraži dva dana, ja ne mogu to da vjerujem, jako i stalno koristim telefon. Znači, dosta za mene najbolja baterija što sam ja do sad imao lično u jednom telefonu i šta je isto jako dobro kod ovoga iPhonea, uopšte kod iPhonea, ne gube oni te procente preko noći. Znači neki dan sam imao ovaj i baš sam ga ostavio ovaj Pixel 8, ostavio sam ga preko noći, izgubio 6%. Imao sam onda ovaj Samsung koji je ono Z Flip e, 5, 8% mi izgubio preko noći. iPhone ne izgubi ništa, možda nekad 1%, a možda nekad ni 1%. Znači vi ga ugasite ovako i on ne izgubi ni malo procente preko noći, ni jedan taj procenat baterije, to je već, to je već ono jako, jako dobra stvar. Naravno, mi nemamo u njemu neke umjetne inteligencije kao što ima sada Samsung, naravno, kao što ima sada ovaj Google Pixel neki osam, oni imaju te neke umjetne inteligencije, ali kao što sam već rekao za ovu kameru, te neke pro funkcije, šta meni vrijede neke te funkcije, neke ti futures, ako ja to ne koristim? oni meni ništa ne vrijedi. Šta meni vrijedi to što ja nešto mogu da zaokružim preko ovoga piksela? Šta ja to ono, zaokružim i on mi traži, ja to ne koristim. Da pomjeram neke ljude na slikama ono, sa jednog mjesta na drugo mjesto, ja to ne koristim, to je za mene manipulisanje slika, ja to ne koristim. Ima dosta tih nekih pametnih funkcija koje ja uopšte ne koristim. I kod iphone i tako ti pro modeli, neke te pro resi, te funkcije od kamere, ja to ne koristim. Meni su potrebnije puno ove obične stvari da mi je baterija dobra, jeste, da mi je display super, da mi je, da mi je taj zvuk dobar. Sve je to kod iphone top i spada među ono, ono sami vrh, ono gore. A te neke sad pametne funkcije, meni lično, one nisu toliko potrebne skoro nikad ih ne koristim. Tako da meni nije to neki minus što ovaj telefon nema te neke pametne funkcije. Ostaje ta cijena. Naravno ovaj iPhone 15 Plus, eto kao što sam već rekao, nemate neke pametne funkcije kao Pro modeli. Nema to neku brzo, USB ono prebacivanje podataka, ima samo 2.0, znači ono sporo prebacuje podatke na kompjuter. Koliko vi to trebate? Znači koliko vi treba, koliko je vama to potrebno? Meni to nije nešto baš toliko potrebno. Ok, lijepo imate, ali nije mi nešto toliko potrebno. On nema ni onaj always on display kao što imaju ovi, ovi 15 Pro modeli ili 14 Pro modeli. Nema ni taj always on display. Meni i to ne smeta. Ja i volim da mi ovako display ono, ugašen. Ne mora ono da svatko i vidi kad mi dođe neka poruka i to nije bitno. Uglavnom, ja meni lično to nešto ne fali toliko puno. Ovaj iPhone 15 Plus sad se može naći polovan, ja sam ovaj kupio polovan, ali kao nov. Ja uvijek kad kupim telefon, on bude polovan, ali bude kao nov. Ja sam ga platio 750 evra i ali ja nađem uvijek to malo jeftino i to. Dobio sam uz njega puno maske, dobio sam uz njega onaj wireless charging, da punim bez kabla, ovaj, dobio sam račun da imam garanciju. Tako da mogu reći 750 evra, telefon koji će još 6 godina dobijati novi iOS update, Telefon koji je u svim tim nekim kategorijama, design, performance, taj display, kamera, baterija, operativni sistem, znači u svim tim nekim kategorijama on je ono spada, ako nije najbolji, spada ono među sami vrh. Ovaj telefon je za mene možda jedan od tih best buy telefona da kupite i da ste mirni. Šta je dobro? Telefon dosta dobro drži cijenu. Nije to kao neki, evo ja gledam ljudi, Samsung s 24 i 4 Ultra. Znači, ovaj model imam isto. Ovaj model, 1.500 evra košta prije koliko dva mjeseca. Sada ga ja kupio za 850 evra. eBay, bar ovdje u Njimačkoj, eBay pun ovih telefona po 850 evra, po 900 evra, ne prodaju se dobro. Pun. Nigde ja ne vidim za 850 evra iPhone 15 Pro Max ili obični onaj iPhone 15 Pro koji je izašao još prije čak više od pola godine. Hoću samo da kažem, ima iPhone to nešto, nije to sve ono blesavo, nije to sve ludo što je mlado što kupuju te iPhone. Ima on nešto u sebi, znači ima dosta sam eto navio sad tih nekih faktora. E, zašto je taj iPhone tako popularan i tako dobar? Nije to sve ono da je da su ljudi ludi što kupuju te iPhone. Nije sve ludo što je mlado, niti je sve mudro što je staro tako ću i da završim ovu moju neku recenziju, mada ovo nije bila sa prava recenzija, ovo više bilo, eto, tak, ja moje mišljenje kažem za ovaj iPhone 15 Plus, da li se isplati uzeti ili uopšte za iPhone, zašto ljudi vole toliko te iPhone i zašto ih toliko kupuju, ja eto mogu to da razumijem na neki način, tako da ako želite da budete zadovoljni, kupite iPhone i bit ćete zadovoljni. Telefon vas neće nešto zakočiti negdje, nećete ni za 4 godine primijetiti nešto da vam je telefon star i ono da vam je telefon usporio. Jedino će baterija će biti ono dosta slabija, ali to je tako kod svih telefona nakon pet godina. Ćao drugari!